Velika je dilema da li finansijsko osamostaljivanje djece predstavlja problem ili radost za roditelja i kako da takvu samostalnost iskoriste. Pozitivan je korak kad je u pitanju porodični razvoj. Roditelji bi trebali biti sretni ako njihova djeca postanu na vrijeme samostalna, u smislu da mogu da vode samostalan život, da raspolažu sa svojim financijama samostalno, da troše na pametan način, na kvalitetan način, naravno da zarađuju također na pošten, kvalitetan, odgovoran način. Dakle, to bi trebalo u biti da bude produkt rada roditelja, njihovog odgoja, njihovog vaspitanja, njihovog truda. Prema podacima kaže, nažalost, evidentno je da finansijska samostalnost djece u većini slučajeva predstavlja zabrinutost roditelja. Finansijska samostalnost djece zna da dovede do određenih problema. Onda se roditelji pitaju, vjerovatno je to kasno, a retroaktivno se pitaju da li su oni pravilno odgojili svoju djecu, da li su im pravilno ukazali kako treba raspolagati sredstvima, šta to znači štednja, šta znači halal dinar, zarađivati ga na pravilan način, odgovorno i tako dalje. Međutim, nekada to bude kasno. A kasno, kaže, u smislu da se na neki način osili čim se osjeti neovisnim. Onog momenta kada čovjek osjeti da nema ovisnosti o porodici, posebno roditeljima, da više ne trebaju da ga izdržavaju roditelji, da oni nisu više oni koji ga finansiraju, tog momenta čovjek postane i tekako samostalan, pa nekada prelazi granicu samostalnosti. Hoću da kažem, ne vidi više roditelje. Njihovi savjeti koji su bili nekada veoma blagonakloni, sada ne predstavljaju za njega apsolutno bilo kakav smjer, opreznost. Roditelji trebaju živjeti u sadašnjosti, koliko je moguće planirati budućnost i napraviti jaz među djetetom. Roditelj djetetu treba biti partner i ići koliko je moguće u korak s njim, utemeljujući neke osnovne principe kako bi se što bolje porodica organizirala.